veći od našega srca. Bog je veći od našega srca i znade sve. U Bogu smirimo svoje srce, u njemu pronađimo život svoj. Dok mi krećemo u novu godinu, slušamo u evanđelju kako Isus, nakon krštenja kod Ivana, odlazi u svoju Galileju, ondje će započeti, kako to danas kažemo, svoj projekt, proglašava Božje kraljevstvo. Isusovo je srce veće, on vidi da je Filip, sugrađanin Petrov i Andrijin, pripravan i poziva ga. A Filip ne samo da će sam poći za Isusom, nego on svojega kolegu Natanaela poziva. Filip je, evo, prešao iz smrti u život. On ljubi svojega brata Natanaela tako da mu pokazuje Mesiju, koga cijeli stari zavjet, sve knjige zakona, sve proročke knjige iščekuju, za kim ljudsko srce iz dubine od naravi žudi, evo, našli su ga. Gospodin je veći od našega srca i vidio je Natanaela pod smokvom i prije nego ga je Filip pozvao. Gospodin ga poznaje. Vidi Isus njegovo pitanje o vrijednosti Nazareta. Gospodin je veći od našega srca i zna da kod Natanaela to nije zloba, nego je istinsko traženje lica Božjega. Nema u Natanaelu prijevare, njegova djela nisu zla. Ne mrzi on brata svoga iz Becajde Filipa, ne mrzi on Josipa iz Nazareta, nego iskreno pita. Već Filip izlazi u susret Natanaelovoj potrebi, nije zatvorio srce pred bratom svojim, nego ga poziva, dođi i vidi. Odmah primjenjuje metodu Kristovu, koji je malo prije pozvao, dođite i vidite. To je prokušana metoda biblijske vjere. Neka Natanael uživo iskusi i oproba, neka osobno provjeri i na temelju iskustva gradit će pravu vjeru, baš kao Božji narod tijekom biblijske povijesti. A onda se zbiva pravo čudo. Priznanje, naime, i pohvala, najviša ocjena koju rabi Isus daje, Natanaela dovodi dotle da on, već ovdje, na početku evanđelja, dolazi do one najdublje i najvažnije spoznaje kojoj je posvećeno cijelo Ivanovo evanđelje. Zato je napisano, pred Natanaelom je Sin Božji. Što će jednom Petar, apostolski prvak, u ime svih zajedno, u ključnom času izreći, to Natanael već sada kaže, ti si Sin Boga živoga. Što je majka Marija od anđela Gabriela čula i čemu je rekla da, to Natanael pred Isusom ispovijeda. Marijin sin je Božji sin, on je kralj Izraelov, Bog mu daje prijestolje Davidovo zauvijek. Bog je veći od našega srca i znade sve. Tko tako kuca na vrata srca Isusova, odmah mu se otvara. Vidjet će još i više, vidjet će Natanael i križ i uskrsnuće, vidjet će kako to Gospodin polaže život za nas, kako nas ljubi, pa onda u novoj zapovjedi od početka crkve svi čusmo da ljubimo jedni druge kao što je On ljubio nas. U pradavno početno doba Jakov je u snu gledao kako se anđeli Božji spuštaju na zemlju i uspinju do neba. Filip i Natanael umirit će srce svoje pred Sinom Božjim koji je postao Sin čovječji. Umirit će srce pred nebom koje se otvorilo, vidjet će Božje glasnike kako uzlaze i silaze nad Isusom. Zato je sada čas novoga početka pred srcem Kristovim, čas temeljitoga obraćenja. Pođi za Isusom, nemoj biti Kain koji zbog svojih zlih dijela sije smrt, nemoj biti Kain koji svojom mržnjom oduzima život i ubija, nego pođi za Isusom tako da dijelima prave ljubavi donosiš život.
otvaramo danas svoje oči i gledamo. Ovdje, na oltaru Božjemu, još je mnogo više. Sin Božji, kralj vječni, skriva se pod prilikom kruha da nam nahrani dušu, da nam bude životna snaga.